Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekciju Matematika 5. razred. Danas ćemo određivati cijelo ako je zadan dio cijelog. Kako će izgledati naši današnji zadaci? Nalikovat će na matematičke zagonetke, pa pogledajmo jedan takav zadatak. Matija kaže, Garo je vježbao 10 minuta. To je 2/7 vremena koje sam ja proveo vježbajući. Koliko dugo sam vježbao? Garo odgovara, 35 minuta. U današnjoj lekciji i mi ćemo naučiti odgovor na ovakve zadatke. Pogledajmo što je to nama zadano. Zadan nam je dio cjeline, 2/7 vremena koje sam ja proveo vježbajući, kaže Matija. Znači znamo koliki dio cijelog vremena. I znamo koliki taj dio cjeline iznosi. To iznosi 10 minuta. Ono što trebamo odrediti cjelinu. Koliko dugo je Matija vježbao? Dakle, danas ćemo određivati cijelo. Pa krenimo. Evo jednog zadatka. U slastičarnici Slatkiš 12 je čokoladnih kolača. To čini 1/4 svih kolača. Naš zadatak je odrediti ukupan broj kolača. Pa pogledajmo još jednom što je zadano. 12 čokoladnih kolača koji čine 1/4 svih kolača. Mi moramo odrediti ukupan broj kolača. U ovom zadatku najjednostavnije je ono što je zadano, odnosno poznate podatke, prikazati grafički, nekako prikazati crtežom. Tada ćemo na crtežu vidjeti i onaj dio zadatka koji nam je nepoznat, koji trebamo odrediti. Pa krenimo. Ukupan broj kolača prikažimo jednim pravokutnikom. Iz zadatka znamo da čokoladni kolači čine 1/4 svih kolača, pa podijelimo taj ukupan broj kolača na četvrtine. Označimo sada da 1/4 tog broja kolača su čokoladni kolači. Dakle, i na crtežu ova četvrtina iznosi 12 kolača, 12 čokoladnih kolača. Znamo da jedno cijelo podijeljeno na 4 jednaka dijela znači da svaki dio, odnosno da svaka četvrtina, onda iznosi 12 kolača. Pa označimo to na crtežu. Prema tome vidimo da je ukupan broj kolača 4 puta po 12, jer ukupan broj kolača znamo da cijelo ima 4/4. Ako je u 1/4 12 kolača, onda je u svakoj četvrtini 12 kolača, prema tome ukupan broj kolača je 4 puta po 12. Pogledajmo sljedeći zadatak. Luka je potrošio 60 kuna. To je iznosilo 2/5 njegovog džeparca. Zanima nas koliki je Lukin džeparac. Ponovno pogledajmo što je zadano. Luka je potrošio 60 kuna. To nije cijeli njegov džeparac. To je 2/5 njegovog džeparca. Zanima nas koliki je cijeli Lukin džeparac. Pa ponovno prikažemo Lukin džeparac jednim pravokutnikom. Na koliko dijelova ga moramo podijeliti? Na 5, jer je Luka potrošio 2/5 svog džeparca. Pa podijelimo ga na 5 jednakih dijelova. Sad na crtežu obojimo ono što je Luka potrošio. Potrošio je 2/5. Dakle, obojimo 2/5. Što još znamo u zadatku? Znamo da te 2/5 iznose 60 kuna. Pa naznačimo i to. Znači, ove 2/5 su 60 kuna. Sjetimo se da je cijelo podijeljeno na jednake dijelove. Dakle, znamo li sad koliko iznosi svaka petina? Kako ćemo to odrediti? Pa naravno da znamo. 60 kuna rasporedimo na 2 jednaka dijela. Pa tako vidimo da svaka petina džeparca je 30 kuna. Označimo to na crtežu. Dakle, 1/5 je 30 kuna. Kako je cijelo podijeljeno na jednake dijelove, svaka petina je 30 kuna, pa označimo i to na crtežu.
i svaka sljedeća petina je također 30 kuna. Vidimo li odmah na našem crtežu koliki je cijeli Lukin džeparac? Vidimo. Znamo da se cijeli džeparac, da jedno cijelo je isto što i pet petina. Pa ako smo saznali da jedna petina Lukinog džeparca iznosi 30 kuna, onda pet petina je pet puta više, pet puta po 30 kuna, što je 150 kuna. I otkrili smo da je Lukin džeparac 150 kuna. Riješimo još jedan zadatak. Maja je prijateljima podijelila 30 bombona. To je 5/6 broja bombona u vrećici. Koliki je ukupan broj bombona u vrećici? Ponovno, još jednom pogledajmo što nam je zadano. Znamo da je Maja podijelila 30 bombona. To je 5/6 broja svih bombona u vrećici. Zanima nas koliki je ukupan broj bombona. Pa ukupan broj bombona prikažemo pravokutnikom. Na koliko jednakih dijelova dijelimo ovaj pravokutnik? Tako je, na 6 jednakih dijelova, jer je Maja podijelila 5/6 svih bombona. Sad na crtežu označimo da je Maja podijelila 5/6 ukupnog broja bombona. Dakle, obojimo 5/6. Što još znamo? Da tih 5/6 iznosi 30 bombona, pa naznačimo i to na crtežu. Dakle, ovih 5/6 je 30 bombona. Sjetimo se da smo cijelo podijelili na 6 jednakih dijelova. Dakle, jednakih dijelova. Svaka šestina je jednaka onoj drugoj šestini. Prema tome, ovih 30 bombona podijelimo li u svaku šestinu, znači podijelimo na 5 jednakih dijelova i saznaćemo koliko bombona iznosi svaka šestina. Tako je, izračunali smo već, svaka šestina je 6 bombona. Dakle, jedna šestina iznosi 6 bombona, pa tako i svaka sljedeća, jer je cijelo podijeljeno na jednake dijelove, pa i svaka sljedeća šestina iznosi 6 bombona. Koliko je onda bilo bombona u vrećici? Znamo da cijela vrećica ima 6 šestina, ako je u svakoj šestini po 6 bombona, dakle, ukupan broj bombona je 6 puta po 6 bombona, što je 36 bombona. Možemo sljedeći zadatak. Marko je pročitao 72 stranice svoje omiljene knjige. To je 2/3 ukupnog broja stranica. Zanima nas koliko stranica ima Markova omiljena knjiga. Ponovno pročitajmo zadatak još jednom i istaknimo poznate dijelove. 72 stranice čine 2/3 ukupnog broja stranica. Što nas zanima? Zanima nas ukupan broj stranica. Pa ukupan broj stranica onda prikažemo jednim pravokutnikom. Na koliko jednakih dijelova dijelimo taj pravokutnik? Na 3. Jer ove stranice koje je Marko pročitao čine 2/3 ukupnog broja stranica. Sad naznačimo da od ove 3/3, dakle od cijele knjige, Marko je pročitao 2/3. Naznačimo to na crtežu. Evo, obojimo 2/3. Sad ponovno naznačimo da ove 2/3 iznose 72 stranice. Dakle, ovo je 72 stranice. Sjetimo se da je cijelo podijeljeno na jednake dijelove. Znamo li sada koliko stranica dolazi u svaku trećinu? Znamo, 72 podijelimo na 2 jednaka dijela. Dakle, svaka trećina je 36 stranica. Označimo to na crtežu. Ova trećina je 36 stranica, sljedeća isto tako i naravno i 3/3. Znamo da cijela knjiga, odnosno da jedno cijelo ima 3/3, pa je ukupan broj stranica 3 puta po 36 stranica, što je ukupno 108 stranica. Pogledajmo još jedan zadatak. Tata je sipao 25 litara benzina. To čini 1/5 spremnika za gorivo. Koliko litara benzina stane u spremnik?
pa ponovno istaknimo zadane podatke. 25 litara čini 1/5 spremnika za gorivo. Koliko litara stane u cijeli spremnik? Pa cijeli spremnik prikažimo jednim pravokutnikom. Na koliko jednakih dijelova ćemo ga podijeliti? Podijelit ćemo ga na 8 jednakih dijelova. Sad naznačimo koji dio spremnika je napunjen. 1/5 je napunjeno, pa obojimo 1/5. Znamo li koliko je to litara? Znamo, to je 25 litara, pa naznačimo i to. Možemo li sad odrediti koliko iznosi svaka osmina spremnika? Možemo. Ako 1/5 iznosi 25 litara, a znamo da je cijelo podijeljeno na jednake dijelove, 1/8 spremnika iznosi 25 podijeljeno sa 5, što je 5 litara. Pa naznačimo to na crtežu. Dakle, 1/5 je 5 litara, 1/8, sljedeća osmina također 5 litara i svaka sljedeća osmina također 5 litara. Koliko onda litara stane u cijeli spremnik? Znamo da cijeli spremnik ili jedno cijelo je isto što i 8 osmina, prema tome u cijeli spremnik stane 5 litara puta 8, što je ukupno 40 litara. Možemo li sad vidjeti naš početni zadatak? Kako je Garo izračunao da je Matija vježbao 35 minuta? Pročitajmo još jednom zadatak. Garo je vježbao 10 minuta, to je 2/7 vremena koje sam ja proveo vježbajući. Pa pokušajmo zajedno. Koliko bi iznosila onda 1/7 vremena koje je Matija proveo vježbajući? 1/7 je 2 puta manje od 2/7. Dakle, 1/7 je 5 minuta. A znamo da cijelo vrijeme koje je Matija vježbao možemo zapisati kao 7/7. Ako 1/7 iznosi 5 minuta, onda 7/7 je 7 puta po 5 minuta, što je 35 minuta. Evo, i mi smo nakon današnje lekcije naučili rješavati ovakve zadatke, određivati cijelo. Za vježbu vi ćete na kraju lekcije dobiti QR kod i poveznicu koja će vas odvesti, evo recimo, na ove zadatke. Dakle, imate zadatak, a s druge strane kartice imate odgovor, odnosno točno rješenje s postupkom. Ponovno primjećujete da su razlomci, odnosno razlomačka crta je zapisana pomoću kose crte. I da biste riješili ove zadatke, ne zaboravite se skicirati, odnosno crtežom prikazati ono što je zadano u zadatku i sjetite se da će vam uvijek pomoći ukoliko je zadano, recimo u ovom zadatku 8/11 duljine, prvo saznati koliko iznosi 1/11. Ili u ovom zadatku sa sladoledom zadane su 2/5, mi ćemo zadatak riješiti ukoliko prvo saznamo koliko iznosi 1/5. I tako dalje. Dakle, ova vježbica nalazi vam se na poveznici bit.ly određivanje cijelog ili ispod ovog QR koda. Nekoliko sličnih zadataka možete dodati i u svoju matematičku slikovnicu. Do sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav!